Dosad kaže. Hajde reci. Ja sam tamo bio tajni agent. Ti? Ja? Who? Yes. Bloger Zeljko Peratovic ponovno je aktivan. Poslao je dopis Europskoj komisiji i svim veleposlanstvima u Hrvatskoj. U njemu objašnjava da je zbog pisanja na internetu optužen za ugrožavanje nacionalne sigurnosti. Dodaje kako godinama prati rad predsjednika Mesića, glavnog državnog odvjetnika Mladena Bajića i šefa sigurnosne službe Tomislava Karamarka. Spominje i slučajeve o kojima je pisao. Ubojstvo Milana Levara, zapošljavanje u sigurnosnim službama, predsjednikovu upletenost u slučaj Gotovina, priču o Hrvoju Petraču te aferu Puljiz. Odgovor još nije dobio, no o slučaju Peratovic pisali su i europski mediji poput Irish Timesa. Bandita, lopova, kriminalaca, a? Šta? Nemoj da ti ja prsnem u nos ovim. Šta? Ne znaš ko sam ja? Jesi čuo za onog 007? E nije ta, nego 002. Prskači, zapamti. Pa, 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 pa